Robert Louis Stevenson, Otok s blagom, četvrti dio, utvrdam, 16. poglavlje, pripovjedanje nastavlja liječnik, kako je brod napušten. Bilo je sat i po, tri zvona u pomorskom rječniku, kad su se dva čamca otisnula od Hispaniole prema kopnu. Kapetan, Squire i ja raspravljali smo u kabini o događajima. Da je bilo i daška vjetra, napali bismo onu šestoricu pobunjenika koji su ostali s nama na brodu. Odbacili bismo konop našeg sidra i opet na more. Ali trebalo nam je vjetra. I da se poveća naša bespomoćnost, Hunter dođe s vješću da se Jim Hawkins uvukao u jedan od čamaca i pošao s ostalima na kopnom. Nikad nam nije palo na um posumnjati u Jima Hawkinsa, ali zabrinuli smo se zbog njegove sigurnosti. Činilo se da pored tako razdraženih ljudi ima jedva vjerojatnosti da ćemo opet vidjeti dječaka. Potrčali smo na palubu. Smola je nabubrila u brazdama između mosnica. Smuči mi se od ogavnog smrada s obale. Ako je ikada itko namirisao groznicu i srdobolju, to je bilo u tom odvratnom sidrištu. Onih šest lupeža sjedilo je mrmljajući pod jedrom na pramcu. Vidjeli smo na obali čamce, privezane tik kraj ušća rijeke. U svakom je sjedio po jedan čovjek. Jedan od njih zviždao je lilibulerom. Čekanje je bilo naporno. Odluči smo da ćemo Hunter i ja u šajki poći na kopno u potragu za vijestima. Gigovi su krenuli desno, međutim Hunter i ja zavesla smo ravno u smjeru utvrde na zemljovidu. Činilo se da su se ona dvojica koji su čuvali njihove čamce uskomešali zbog našega dolaska. Lilibulero prestade. Vidio sam gdje ona dvojica raspravljaju o tom što bi trebalo učiniti. Da su pošli i javili Silveru, sve bi se svršilo drugačije. Ali oni su se, mislim, držali svojih zapovjedi i odlučili mirno sjediti gdje su, pa su nastavili Lilibulerom. Na jednom mjestu obale bio je laki zavoj i ja upravim čamac, tako da je zavoj bio između nas i onih ljudi u čamcima. I tako smo prije nego li smo pristali, izgubili gigove s vida. Skočim iz šajke i potrčim koliko sam se usudio, s velikim svilenim rupčićem ispod šešira da se zaštitim od sunca. I s jednim parom spremnih nabijenih pištolja zbog sigurnosti. Nisam prešao ni stotinu jarda kad stignem do utvrde. Evo kakva je bila. Gotovo na vrhu nekog humka bilo je vrelo bistre vode. Baš na humku bila je zbijena čvrsta brvnara koja je ograđivala i taj izvor. Ona je u nuždi mogla primiti 40 ljudi, a imala je puškarnice sa svake strane. Oko nje je bio iskrčen širok prostor, ograđen 6 stopa visokom ogradom od kolja, bez vrata i otvora. Ta je ograda bila prejaka da bi se u kratko vrijeme i bez napora mogla srušiti, a previše otkrivena da bi štitila opsjedača. Ljudi u brvnari bili bi dobro zaštićeni, mirno bi mogli stajati u zaklonu i pucati na one izvana kao na jarebice. Jedino bi morali imati dobru stražu i hrane. Mogli bi, naime, osim u slučaju nenadanog napadaja, držati ovo mjesto protiv cijele pukovnije. Moju je pozornost osobito privukao izvor. Premda smo naime u kabini Hispaniole imali dosta dobar položaj, dovoljno oružja, streljiva, hrane i izvrsnih vina, jedna je stvar bila umakla našoj pažnji. Nismo imali vode. Upravo sam razmišljao o tom kad otokom zaori smrtni krik nekoga čovjeka.
Nasilna smrt nije mi bila ništa novo. Služio sam pod njegovom kraljevskom visošću vojvodom od Cumberlanda, a i sam sam bio ranjen kod Fontenoya, ali znam da je moje bilo doseglo vrhunac. Jim Hawkins je propao, bila mi je prva pomisao. Nešto vrijedi biti stari vojnik, ali još više vrijedi biti liječnik. U našem zvanju nema vremena za oklijevanje. I tako sam tada odmah odlučio. Ne gubeći vremena, pošao sam na palubu i skočio u šajku. Srećom je Hunter bio dobar veslač. Proletjeli smo vodom i čamac je naskoro pristao uz brod. Uspeo sam se na škunu. Zatekao sam ih, kao što je prirodno, sve potresene. Squire, dobra duša, sjedio je blijed poput krpe, razmišljajući o zlu u koje nas je doveo, a činilo se da je jedan od one šestorice mornara gotovo jednako blijed. Ovaj čovjek, reče kapetan Smollett, klimnuvši glavom prema njemu, novak u tom poslom, kad je čuo krik, gotovo se onesvijestio, doktore. Još jedan poticaj i taj bi nam se čovjek pridužio. Ispripovjedao sam svoju osnovu kapetanu, te smo zajednički utvrdili potankosti izvršenja. Staroga Redrutha postavili smo u hodnik između kabine i pramca, s tri ili četiri nabijene puške i s jednom strunjačom u svrhu zaklona. Hunter je doveo čamac pod otvor na krmi, a Joyce i ja dali smo se na posao. Ukrcali smo u čamac limenke s barutom, puške, vreće dvopeka, bačvice sa svinjetinom, jednu bačvu konjaka i moj neprocjenjivi kovčeg s lijekovima. Međutim su Squire i kapetan bili na palubi, te kapetan dozove kormilara koji je bio glavni na brodu. Gospodine Hansen, reče, ovdje smo nas dvojica, svaki s jednim parom nabijenih pištolja. Ako itko od vas šestorice da bilo kakav znak, mrtav je. Oni su se prilično iznenadili, a nakon kratkog vijećanja svi su srnuli ku prednjem silazu, namjeravajući bez sumnje napasti nas iza leđa. Ali, ugledavši Redrutha, je ih čekao u rešetkastom hodniku, odmah su se okrenuli i jedna je glava opet provjerila na palubu. To je psetom, krikne kapetan. I glava opet nestane. I neko vrijeme nismo ništa čuli o ovoj šestorici bojažljivih pomoraca. Za to vrijeme, bacajući stvari bez reda u šajku, nakrcali smo je koliko smo se god usudili. Joyce i ja izađo smo kroz otvor na krmi i opet se uputismo prema kopnu koliko su nas god mogla ponijeti vesla. Ovo drugo putovanje prilično uzbuni stražare uzduž obale. Lili Bulero opet prestane i tren prije nego li smo ih izgubili s vida iza malog rta, jedan od njih brzo skoči na obalu i nestane. Gotovo sam pomislio promijeniti svoju osnovu i uništiti njihove čamce, ali bojao sam se da bi Silver i ostali mogli biti u blizini, pa bi moja prevelika odvažnost lako mogla sve upropastiti. Naskoro smo pristali na istom mjestu kao i prije da prenesemo zalihe u Brvnaru. Sva smo trojica pošli prvi put teško natovareni i prebacili smo svoje zalihe preko ograde. Zatim smo se, ostavivši Joyce-a da ih čuva, doduše samo jedan čovjek, ali s nekih 6-7 pušaka, Hunter i ja vratili k šajki i još smo jednom uzeli tovar. Tako smo radili bez odmora, sve dok nije bio prenesen čitav tovar, pa su tada ove sluge zauzeli svoje položaje u Brvnari, a ja sam svim silama odveslao natrag prema Hispanjolim. Staviti na kocku još jedan čamac tovara činilo nam se opasnije nego li je uistinu bilo. Oni su dakako bili brojem jači,
ali mi smo imali prednost u oružju. Nijedan od ljudi na kopnu nije imao puške i vjerovali smo da bismo ih najmanje 5-6 stavili izvan borbe prije nego li bismo došli na domet njihovih pištolja. Squire me čekao kod okna na krme, sva njegova slaboća je nestala. On zgrabi konop čamca i pričvrsti ga. Dado smo se zdušno na krcanje čamca. Svinjetina, barut i dvopek bio je tovar. Osim toga, po jedna puška i po jedna mornarska sablja za Squire-a, mene, Redrotha i kapetana. Ostatak oružja i baruta bacili smo s palube u vodu duboku 2,5 hvata, tako da smo vidjeli gdje duboko ispod nas na čistom pješčanom dnu na suncu odsijeva sjajni čelik. U to je počela oseka i brod se okretao oko svojega sidra. Začuli se nejasni glasovi koji su dolazili se ona 2 giga i dozivali. Premda nas je to umirilo u pogledu Joyce'a i Huntera, koji su bili mnogo istočnije, ipak je opomenulo našu družbu da treba krenuti. Redruth se povuče sa svojega mjesta u hodniku i spusti u čamac, koji smo zatim doveli do vrha krme, da bi bilo kapetanu Smoletu zgodnije ukrcati se. Hej ljudi, reče, čujete li me? Spramca nije bilo odgovora. To govorim vama, Abrahame Greyu, vama govorim. Još uvijek nikakva odgovora. Greyu, nastavi gospodin Smolet malo glasnije. Ja napuštam ovaj brod i zapovjedam vam da pođete sa svojim kapetanom. Znam da ste u duši dobar čovjek i rekao bih da nitko od većine vas nije tako zao kako se prikazuje. U ruci držim svoj sat. Dajem vam 30 sekundi da pođete sa mnom. Nastane stanka. Dođi, moj krasni momče, nastavi kapetan. Ne odgađaj tako dugo. Ja svakoga trenutka stavljam na kocku svoj život i živote ove dobre gospode. Najednom se odatle začuje rvanje, zvuk udarca i Abraham Grey s ranom od noža na jednoj strani obraza provali vani i dotrči kapetanu poput psa koji je dozvan zviždukom. Evo me, gospodine, rečem. I idući trenutak spustili su se k nama s palube on i kapetan, pa smo se otisnuli i zaploveli. Doprli smo daleko od broda, ali još nismo bili na obali u našoj utvrdi. 17. poglavlje. Pripovijedanje nastavlja liječnik. Posljednje putovanje šajke. Ovo 5. putovanje bilo je posve drugačije od svih ostalih. Prvo, čamac u kojem smo plovili, malen poput lončića, bio je previše natovaren. 5 odrasli ljudi, a 3 od njih, čelevni Redruth i kapetan, visoki više od 6 stopa, bilo je već više nego što je čamac mogao nositi. K tomu treba dodati barut, svinjetinu i vreće s dvopekom. Rub čamca na krmi bio je u razini vode. Nekoliko puta zahvatili smo malo vode i prije nego li smo prevalili nekih 100 jarda. Moje su hlače, dokoljence i krajevi kaputa bili posve promočeni. Kapetan nam zapovijedi da teret bolje podijelimo i nama uspije malo bolje izjednačiti ravnotežu čamca, ali ipak smo se bojali i disati. Drugo, dolazila je oseka. Jaka, oštra struja tekla je kroz prolaz prema zapadu, a zatim kroz tjesnac kojim smo ujutro bili uplovili prema jugu i prema otvorenom moru. Našem pretovarenom čamcu bili su opasni valići, ali najgore od svega bilo je to što je struja promijenila naš pravi smjer i odalečila nas od našeg određenog mjesta iskrcavanja iza rta. Da smo se prepustili struji, pristali bismo na obali uz gigove, gdje su se svakog trenutka mogli pojaviti gusari.
ne mogu držati smjer prema utvrdi, gospodine, rekoh kapetanu. Ja sam Kormilario, a on i Redrath, obojica odmoreni, veslali su. Oseka neprestano vuči čamac niže. Možete li zaveslati malo jače? Ne možemo, a da ne potopimo čamac, reče. Morate se strpjeti, gospodine, ako vam je pravo. Strpjeti se dok ne vidite da vam je uspjelo. Pokušam i ustanovim pokusom da nas oseka neprestano vuče prema zapadu. Dok nisam okrenuo pramac čamca u smjeru istoka, odnosno točno u pravom kutu prema smjeru kojim smo trebali ploviti. Tako nećemo nikad stići na kopno, rekoh. Ako je to jedini smjer kojim možemo ploviti, gospodine, onda moramo ploviti upravo njim, odvrati kapetan. Moramo ploviti protiv struje. Vidite, gospodine, kad bi nas jednom odvukla prema zavjetrenim mjesta za iskrcavanje, teško je reći gdje bismo stigli na kopno, a da ne govorimo o mogućnosti da nas napadnu čamci. A ovako, struja mora popustiti i tada možemo izmaknuti natrag uzduž obale. Struja je već slabija, gospodine, reče Mornar Grey, koji je sjedio s prijedom. Sad biste mogli skrenuti malo od nje. Hvala, momče, rekoh, kao da se nije baš ništa dogodilo. Svi smo, naime, šutke bili odlučili postupati s njim kao bilo s kojim od naših. Top, rečem. Mislio sam o tom, rekoh, jer sam bio siguran da on misli na bombardiranje utvrde. Oni nipošto ne mogu iznijeti top na obalu, a ako bi im to uspjelo, nipošto ga ne bi mogli vući kroz šumu. Pogledaj prema krmi, doktore, odvrati kapetan. Posve smo bili zaboravili na dugi top devetak, a on je na naše zaprepaštenje bilo pet lupeža zaposleno oko topa. Skidali su mu haljetak, kako zovu omot od kruta, nepromočiva platna kojim je bio pokriven za vrijeme plovidbe. I ne samo to, u istom je trenu sine u glavi da smo na brodu ostavili taneta i barut za top i da sve to može jednim udarcem sjekire doći ruke zlikovcima na brodu. Izrael je bio Flintov topnik, reče Grey promuklom. Stavljajući sve na kocku, upravili smo pramac čamca ravno prema mjestu iskrcavanja. Za to vrijeme izašli smo toliko izvan toka struje da smo održali smjer, premda smo morali polagano veslati, a ja sam mogao odrediti cilj čamcu. Ali najgore je bilo što smo, držeći se ovoga smjera, umjesto krme okrenuli prema Hispanioli bok čamca, te smo pružali cilj širok poput vrata štaglja. Nisam samo vidio, već sam i dobro čuo kako onaj lupež pjena lica Israel Hands bučno valja okruglo tane po palubi. Tko je najbolji strelac? Upita kapetan. Svakako gospodin Trelevni, rekoh. Gospodine Trelevniju, hoćete, molim vas, izabrati jednog od onih ljudi, gospodine, ako je moguće, Hensam, reče kapetan. Trelevni je bio hladan poput čelika. On pogleda luntu svoje puške. Samo, klikne kapetan, polagano s tom puškom, gospodine, jer ćete čamac napuniti vodom. Neka svi pomognu umiriti čamac kad on nacilja. Squire podigne pušku, veslanje prestane, a mi se nagnemo na drugu stranu da održimo ravnotežu. Sve je bilo izvedeno tako oprezno da ni kapljica nije ušla u čamac. Oni su za to vrijeme okrenuli top oko osi, a Hans, koji je s drvenim batom stajao pri otvoru cijevi, bio je prema tome najviše izložen. Ipak nismo imali sreće. Baš kad je Trelevni opalio, Hans se sagnuo, tane je prozviždalo iznad njega, a pao je jedan od ostale četvorice. Krik što ga ispustio ponove ne samo njegovi drugovi na brodu, već i mnogo glasova na kopnu.
te sam, gledajući u tom smjeru, vidio ostale gusare gdje se jate, dolazeći između stabala i skaču na svoje mjesta u čamce. Evo dolaze gigovi, gospodine, rekoh. Tad krenimo, vikne kapetan. Ne smije tako sada zagrabimo vode. Ako se ne dočepamo obale, sve je svršeno. Ukrcavaju se samo u jedan gig, gospodine, dodam. Posada drugog čamca vjerojatno ide obalom da nam presječe put. Biće im vruće, gospodine, odvrati kapetan. Znate kako je mornaru na kopnu, ali ne smetaju meni one, već topovsko tanem. Kao na kuglani, ni djevojka moje kazdarice ne bi promašila. Recite nam, squire, kad opazite sjaj lunte, pa ćemo nešto pokušati. Međutim, smo napredovali priličnom brzinom. Premda je čamac bio tako pretovaren, putem smo zagrabili tek malo vode. Sad smo već bili tik uz obalu. 30 ili 40 udaraca veslom i pristaćemo. Oseka je naime već otkrila uski pojas pjeska ispod skupine stabala. Više se nismo trebali bojati gigam. Mali ga je rt već sakrio našim očima. Oseka koja nas je prije tako okrutno priječila, sad nam se odužila jer je priječila naše napadače. Jedini izvor opasnosti bio je top. Kad bi se usurio, reče kapetan, zaustavio bi se i nanišanio bih još jednog od njih. Ali bilo je jasno da oni misle kako ništa ne može otkoditi njihov hitac. Nisu se uopće mnogo osvrtali na svoga palog druga, premda nije bio mrtav i premda je pokušavao, vidio sam, otpuzati natrag. Spremni su, vikne squire. Stoj, vikne kapetan, brzo poput jeke. I on i Redruth zaveslaju na traške velikom snagom te gurnu krmu posve pod vodu. U isti tren odjekne prasak. To je bio prvi prasak koji je čuo Jim. Zvuk Squireova hica nije doprao do njega. Nitko od nas nije mogao točno odrediti kamo je palo tane, ali držim da je moralo proći iznad naših glava i da je tlak zraka pridonio našoj nezgodi. Tu se nije dalo pomoći. Čamac posve polagano potone krmom u vodu duboku 3 stope, u kojoj smo kapetan i ja ostali na nogama jedan prema drugomu. Ostala trojica posve potonu i opet izrone, pljuskajući po vodi i komešajući se. Utoliko nije zlo bilo veliko. Nijedan život nije bio izgubljen i mogli smo mirno pregaziti do obale. Ali sve naše zalihe bile su na dnu i, što još gore, samo 2 puške od njih 7 mogle su nam poslužiti. Ja sam svoju nekako nagonski ščepao s koljena i držao je iznad glave. Što se tiče kapetana, on je svoju nosio na ramenu vezanu pojasom s nabojima i to kao mudar čovjek s otponcem okrenutim prema gore. Ostale 3 potonule su s čamcem. Da bi se još povećale naše brige, začuli smo glasove gdje nam se već približuju šumom uzduž obale. I ne samo da smo bili u opasnosti da nam napol onesposobljenima odrežu put prema utvrdi, već smo se bojali hoće li Hunter i Joyce, ako ih napadne pol tuceta ljudi, imati razuma i hrabrosti i odlučnosti. Hunter je bio, znali smo, pouzdan. Joyce je bio sumnjiv, ugodan, pristojan sluga, dobar za četkanje odjela, ali ne baš posve zgodan za ratnika. Razmišljajući o svemu tome, gazili smo prema obali kako smo mogli, ostavivši iza sebe bijednu šajku i dobru polovinu svega našeg baruta i zaliha. 18. poglavlje. Pripovjedanje nastavlja liječnik. Kraj borbe prvoga dana. Žurili smo se što smo više mogli kroz šumski pojas koji nas je sada dijelio od utvrde.
pri svakom su koraku sve bliže dopirali glasovi gusara. Naskoro smo začuli i topot njihovih nogu dok su trčali i pucketanje grana dok su se probijali kroz neku malu guštaru. Počeo sam spoznavati da ćemo se doista sukoviti s njima, te sam pregledao svoju luntu. Kapetane, rekoh, Čelevni je nepogrešivi strijelac, dajte mu svoju pušku, njegova je neupotrebljiva. Oni izmijene puške i Čelevni, šutljivi hladan, kakav je bio od početka vreve, zaustavi se za tren na peti da se uvjeri je li puška sasvim u redu. U isti čas, opazivši da je Grey nenaoružan, dadoh mu svoju mornarsku sablju. Svima nam je bilo drago kad smo vidjeli kako je pljunuo u šaku, namrštio obrve i zazujao oštricom kroz zrak. Svaki pokret njegova tijela jasno je dokazivao da će naš novak biti čovjek na mjestu. Nakon 40 koraka došli smo na rub šume i pred sobom smo ugledali utvrdu. Krenuli smo prema sredini ograde s južne strane, a gotovo u isto vrijeme pojavi se, derući se iz svega glasa, 7 pobunjenika s božmanom Jobom Andersonom na čelu. Oni stanu kao da su se iznenadili i prije nego li su se snašli, imali smo vremena opaliti ne samo Squire ja, već i Hunter i Joyce iz Brvnare. Ispaljena su 4 hica u prilično raštrkanoj paljbi, ali ipak su djelovali. Doista je pao jedan od neprijatelja, a ostali su se bez oklijevanja okrenuli i pojurili među stavlam. Pošto smo ponovo nabili puške, sišli smo niz prostor izvan ograde da pogledamo paloga neprijatelja. Bio je mrtav, prostrijeljen kroz srce. Počeli smo se veseliti svome uspjehu, kad baš u taj tren prasne u šikari pištolj. Tane zazviždi tik uz moje uho, a bijedni Tom Redruth posrne i sruši se svom dužinom na tlom. Squire i ja uzvratili smo hitac, ali kako nismo nanišanili ni na što određeno, vjerojatno smo tek potratili barut. Tada opet nabijemo i okrenemo se bijednom Tomu. Kapetan i Grey već su ga pregledavali, a ja sam na prvi pogled vidio da je svemu kraj. Vjerujem da je naše brzo uzvraćane paljbe još jednom raspršilo pobunjenike, jer nam je bez novog uznemiravanja bilo dopušteno da bijednoga starog lugara, koji je jecao i krvario, dignemo preko ograde i prenesemo u Brvnaru. Od samoga početka naših neprilika do sada, kad smo ga položili u Brvnari da umre, bijedni starac nije izustio ni jedne riječi iznenađenja, pritužbe, straha, ani malodušnosti. Ležao je u rešetkastom hodniku iza svoje strunjače poput junačkoga trojanca. Pokoravao se šutke, poslušno i dobro svakoj zapovjedi. Bio je najstariji u našoj družbi, 20 godina stariji od svakoga. A sad je umirao baš on, mrki, stari, vrijedni sluga. Squire se spusti na koljena pokraj njega i plačući poput djeteta, poljubi mu ruku. Jesam na odlasku? Upitam. Tome, momče, rekoh, vraćaš se kući. Žao mi je što ih nisam prije izbio puškom, odvrati. Tome, reče Squire, reci da mi opraštaš. Bilo bi to pristojno prema vama, Squire, odgovorim. Bilo kako mu drago, neka bude tako. Amen. Nakon kratke šutnje, reče kako drži da bi netko mogao izgovoriti molitvu. To je običaj, gospodine, doda, kao da se ispričava. I nedugo zatim umre bez jedne riječi.
Međutim je kapetan, koji mi se činio neobično nabreknutim oko prsiju i džepova, izvadio veoma mnogo različitih predmeta. Britanske zastave, Bibliju, smotak debelog konopa, pero, tintu, brodski dnevnik i nekoliko funta duhana. Unutar ograde našao je dugo borovo deblo, što je ležalo srušeno i okresano, pa ga uz pomoć Hunterovu uspravi uz ugao brvnare, gdje su grede bile ukrštene i sastajale se u kut. Zatim je, popivši se na krov, vlastitim rukama svezao i objesio zastavu. Čini se da mu je nakon toga bilo mnogo lakše. On se vrati u brvnaru i stane brojiti zalihe, kao da nije bilo ničega drugog na svijetu. Ali, unatoč tome, promatrao je jednim okom Tomovo umiranje i čim je sve prošlo, pristupi s drugom zastavom kojom s mnogo poštovanja pokrije mrtvo tijelo. Ne žalostite se, gospodine, reče, rukujući se sa Squireom. Njemu je dobro, ne treba žaliti mornara koji je ustreljen vršeći svoju dužnost prema kapetanu i brodovlasniku. To možda nije prava teologija, ali to je činjenica. Tada me povuče u stranu. Doktore Livesiju, reče, za koliko tjedana vi i Squire očekujete pomoćni brod? Rekao sam mu da to nije pitanje tjedana, već mjeseci. Da će Blenley poslati brod u potragu za nama ako se ne vratimo do kraja kolovoza, ali ni ranije ni kasnije. Sami možete izračunati, rekoh. Jest, doista, odvrati kapetan, češući se po glavi. Ali onda ako gledamo sve dobro, što bi nam možda mogla dati providnost, ipak, gospodine, mogu reći da smo prilično nasjeli. Kako to mislite? Upitam. Šteta je, gospodine, što smo izgubili onaj drugi tovar. To je što mislim, odvrati kapetan. Što se tiče baruta i olova, izaći ćemo na kraj. Ali namirnica je malo, veoma malo. Tako malo, doktore Livesiju, da je možda i bolje ako su koja usta manje. I on pokaže na mrtvo tijelo pod zastavom. Upravo tada proleti topovsko tane uz šumi, zviždanje visoko iznad krova brvnare i tresne daleko iza nas u šumi. Oho, reče kapetan, samo palite, jednako imate već malo baruta, momci. Pri drugom pokušaju hitac je bio bolji i kugla padne unutar ograde. Podigla je oblak pijeska, ali nije učinila nikakve štete. Kapetane, reče Squire, s broda se kuća uopće ne vidi. Biće da oni nišane prema zastavi. Ne bi li bilo pametnije skinuti je? Skinuti moju zastavu, vikne kapetan. Ne, gospodine, ja neću. I držim da smo se svi složili s njim kad je izrekao te riječi. To, naime, nije bio samo neki tvrdoglavi pomorski osjećaj. To je, osim toga, bila i dobra prilika i dokazivala našem neprijatelju da preziremo njegovu topovsku paljbu. Oni su grmjeli cijelu večer. Kugla za kuglom prilijetala je ili padala tik uz utvrdu, ili je udarala u pijesak unutar ograde. Ali oni su morali pucati tako visoko da je hitac padao mrtav i ukapao se u mekani pijesak. Nismo se morali bojati nikakva odskakivanja taneta, premda je jedna kugla banula u brvnaru kroz krov i opet izašla kroz pod. Naskoro smo se navikli na ovu vrstu neslanih šala, te nas nisu smetale više od lopte kriketa. U svemu tome ima i nešto dobro, zamijeti kapetan. Šuma ispred nas čini se čistom. Oseka je trajala dosta dugo. Naše su zalihe valjda izvan vode. Neka netko dragovoljno pođe i donese svinjetinu. Gray i Hunter su istupili prvi. Oni se dobro naoružani i šuljaše iz utvrde,
ali njihovo se poslanstvo pokaza beskorisnom. Pobunjenici su bili smjeliji nego li smo mislili, ili su se više pouzdali u Izraelovu topničku vještinu. Četvorica ili petorica njih bili su naime zaposleni vađenjem naših zaliha i s njima su gazili do jednog od gigova koji je bio blizu i veslao jednim veslom da bi se održao protiv struje. Silver je zapovjedao na krmi, a svaki je čovjek bio sada naoružan puškom iz nekoga njihova tajnog spremišta. Kapetan je sjeo k svojem brodskom dnevniku. Evo početka upisa. Alexander Smollett, kapetan. David Livesey, brodski liječnik. Abraham Gray, tesarski pomoćnik, mornar. John Trelevny, brodovlasnik. John Hunter i Richard Joyce, sluge brodovlasnika, ne mornari. Jedini koji su od brodske družbe ostali vjerni. Stigli su na kopno sa zalihama za 10 dana ograničenih obroka, te su na brvnari na otoku s blagom izvjesili britansku zastavu. Thomasa Redratha, slugu brodovlasnikova, ne mornara, ustrijelili su pobunjenici. James Hawkins, mali. I ja sam baš u taj čas razmišljao o sudbini bijednog Jima Hawkinsa. U to dozivanje skopna. Netko nas doziva, reče Hunter koji je bio na straži. Doktore, Squire, kapetane, hej Hunteru, jeste li vi to? Začuju se povici. I potrčim prema vratima baš na vrijeme da ugledam Jima Hawkinsa, živa i zdrava, gdje dolazi penjući se preko ograde. 19. poglavlje. Pripovijedanje ponovo nastavlja Jim Hawkins. Posada u utvrdi. Čim je Ben Gunn ugledao zastavu, zaustavi se, uhvati me za ruku i sjednem. Sad, reče, eto posve sigurno od tvojih prijatelja. Mnogo je vjerojatnije da su to buntovnici, odgovorim. Jest, viknem. To na mjestu poput ovoga gdje ne pristaje nitko osim vitezova sreće, Silver bi ne sumnjaju to istaknuo Jolly Rogera. Ne, to su tvoji prijatelji. Bilo je i borbe i držim da su tvoji prijatelji bili u boljem položaju. Oni su na kopnu u staroj utvrdi koju je prije mnogo godina podigao Flint. Oh, Flint, to je bila glava. Osim Ruma, nitko mu nije bio dorastao. On se nije bojao nikoga. Samo Silvera. Silver je imao tu čast. Dobro, rekoh. Možda je tako i neka bude. To je razložnije da se požurim i pridružim svojim prijateljima. Ne, druže, odvrati Ben. Ne, ti si dobar dječak, ako se ne varam. Ali ti si ipak samo dječak. A Ben Gunn je lukav poput muhe. Ni Rum me ne bi odvukao onamo kamo ti ideš. Ni Rum. Dok ne vidim tvojega viteza po rodu i dok ne dobijem njegovu poštenu riječ. I nećeš zaboraviti moje riječi. Znatno više, to je ono što ćeš reći, znatno više povjerenja. I tada ga uštini. I on me po treći put uštini s onim istim izrazom lukavosti. Ako vam zatreba Ben Gunn, znaš gdje ga možete naći, Jimmy. Upravo ondje gdje si ga našao danas. A onaj koji će doći mora u ruci imati neki bijeli premet, mora doći sam. O, reći ćeš ovo, Ben Gunn, reći ćeš, ima svoje razloge. Dobro, uzvratih, držim da razumijem. Vi želite nešto predložiti i želite se sastati sa Squireom ili sa liječnikom i mogu vas naći gdje sam vas ja našao. Jel to sve? O kada? Dodam. Eto, po prilici od podneva do 6 zvona. Dobro, rekoh. A mogu li sada poći? Nećeš zaboraviti, upita zabrinuto. Znatno više i svoje razloge, reći ćeš. Svoje razloge, to je glavno, i među poštenim ljudima. Dobro, dakle, reče, još uvijek držeći me. Držim da možeš poći, Jimmy. I, Jimmy, ako sretneš Silvera,
nećeš li izdati Bena Gana? Ni divlji konji ne bi to izvukli iz tebe. Nećeš, kažeš. Iako gusari taboruju na kopnu, što bi rekao Džime kad bi ujutro bilo nekoliko udovica više. Tuga prekine i glasni prasak, a topovska kugla jurne između stabala i zabije se u pjesak. Ni stotinu jarda do mjesta gdje smo razgovarali nas dvojica. U idućem trenutku obojica smo svaki u drugom smjeru podbrusili pete. Dobar sat nakon toga često bi prasak potresao otok, a kugle su udarale kroz šumu. Kretao sam se od zaklona do zaklona uz stalnu pratnju, ili mi se činilo tako, tih strahovitih kugala. Međutim, kako se bombardiranje primicalo kraju, počeo sam, premda se još nisam usudio poći u smjeru utvrde, kamo su najčešće padale kugle, na neki način opet dobivati hrabrosti. I nakon mnogo skretanja prema istoku, počeo sam puzati između stabala na obali. Sunce je upravo zapadalo, morski je povjetarac šuštao, poigravao šumom i mreškao sivu površinu sidrišta. I oseka je bila na vrhuncu, te su velike pjeskovite površine bile nepokrivene vodom. Zrak me, nakon danje žege, hladio kroz kaput. Hispanjola još uvijek ležala gdje je bila usidrena, ali s njena se vrha svakako vijao Jolly Roger, crna gusarska zastava. Upravo kad sam pogledao onamo, ugledam s broda crveni bljesak. Novi prasak zaječi još jedno tane prozviždi zrakom. To je bilo posljednje u topničkoj vatri. Ležao sam neko vrijeme promatrajući užurbanost koja je nastala nakon napadaja. Ljudi su na žalu nedaleko od utvrde nešto razbijali sjekirama. Poslije sam ustanovio da je to bila šajka. Dalje, blizu ušća rijeke, plamsala je kroz stabla velika vatra, a između te točke i broda plovio je u oba smjera jedan od gigova. Ljudi koje sam prije vidio tako potištene, sada su klicali uz vesla poput djece, ali u njihovim glasovima bio je neki prizvuk koji je budio pomisao na rum. Pomislim da bih napokon mogao poći prema utvrdi. Bio sam prilično daleko u niskoj, pjeskovitoj ravnici što opkoljuje sidrište s istoka, a za niska vodostaja spaja se s otokom Kostura. I kad sam sada ustao, vidio sam nešto dalje niže u ravnici, između niskoga grmlja, neku osamljenu, prilično visoku klisuru, neobično bijele boje. Padne mi na um da bi to mogla biti bijela stijena o kojoj je govorio Ben Gunn i kod koje ću, kad nam jednom zatreba neki čamac, znati da ga potražim. Tada sam obilazio šumom dok nisam ponovo došao do stražnje strane ili kopnene strane utvrde i naskoro me vjerna družba pozdravi toplom dobrodošlicom. Brzo sam ispripovijedio svoju priču, pa sam se stao ogledavati naokolo. Brvnara je bila sagrađena od netesanih borovih trupaca, krov, zidovi i pod. Pod je na nekim mjestima bio jedva stopu ili stopu i pol iznad površine pjeska. Nad vratima bila je streha, a ispod te strehe izvirivalo je malo vrelo u neki umjetni bazen prilično neobične vrste. Bio je to samo neki veliki brodski željezni kotao s izbijenim dnom. Bio je ukopan u pjesak dokle se dalo, kako je rekao kapetan. Malo je čega bilo osim golih zidova kuće, ali u jednom kutu ležala je na podu umjesto ognjišta neka kamena ploča te neka stara hrđava željezna košara za vatru.
Obronci humka i cijela unutrašnjost utvrde bijahu iskrčenim, a drvo upotrebeno za gradnju kuće. Vidjelo se po panjevima da je tu bio uništen lijep gaj s visokim stablima. Kako su stabla bila posječena, veći je dio zemlje isprala voda ili ju je odnio vjetar. Tek se ondje gdje je iz kotla tekao potočić zelenjela u pjesku debela gredica mahovine, neka paprat i mali puzavi krmečci. Posve blizu izvan ograde, rekli su da je preblizu za obranu, zelenjela se visoka i gusta šuma. Prema unutrašnjosti kopna čisti borik, a prema moru s gustom primjesom zimzelenog hrasta. Hladni večernji povjetarac o kojem sam govorio zviždao je kroz svaku pukotinu grubo izrađene kuće i sipao po podu neprekidnu kišu sitnoga pjeska. Bilo je pjeska u našim očima, bilo je pjeska u našim ustima, bilo je pjeska u našem jelu. Pjesak se vrtio u izvoru na dnu kotla upravo poput zobene kaše koja počinje kipjeti. Naš dimnjak bila je četverokutna rupa u krovu, ali samo je mali dio dima nalazio svoj izlaz. Ostatak se vijao po kući te smo neprestano kašljali, a oči nam suzile. Tome treba dodati da je Donovaku Grey u lice bilo povezano zavojem zbog rane koju je zadobio pri raskidu s pobunjenicima i da je bijedni stari Tom Redrath još uvijek nepokopan, ležao uza zid, ispruženi, ukočen pod engleskom zastavom. Da smo smjeli biti besposleni, svi bismo zapali u neku potištenost, ali kapetan Smollett nije to nipošto dopuštao. Sve nas je pozvao preda se i podijelio nas u straže. Liječnika Greya i mene u jednu, Squire'a, Huntera i Joyce'a u drugu. Premda smo svi bili umorni, dvojica su bila poslana po ogrjevno drvo, a druga dvojica da iskopaju grob za Redratha. Liječnik je bio određen za kuhara, ja sam bio određen za stražara na vratima, a kapetan je obilazio od jednoga do drugoga, bodrio nas i pomagao gdje je god trebalo. Od vremena do vremena došao bi liječnik na vrata da udahne malo zraka i da odmori svoje oči, koje su mu od dima gotovo iscurile iz glave. I kad god bi došao, on bi porazgovarao sa mnom. Taj momak Smollett, reče jednom, bolji je čovjek od mene, a kad ja to kažem, to mnogo znači, Jimmy. Došavši drugi put, neko je vrijeme šutio. Tada je nakrivio glavu i pogledao me. Valja li taj Ben Gunn? Upita. Ne znam, gospodine, rekoh. Nisam posve siguran je li pri pameti. Ako se o to može i malo sumnjati, tad je pri pameti, odvrati liječnik. Čovjek koji je na pustom otoku Jimmy 3 godine grizao nokte, ne može se činiti tako pri pameti kao što si ti ili ja. To nije u ljudskoj prirodi. Jesi li rekao da je maštao o siru? Da, gospodine, o siru, odgovorim. Eto, Jimmy, reče, vidiš li prednost u tom kad si izbirljiv u hrani? Jesi li vidio moju burmuticu? A nikad me nisi vidio da šmrčem burmut. Razlog je u tom što u svojoj burmutici umjesto burmuta nosim komad sirma parmezana, veoma hranjivoga sira koji se pravi u Italiji. Eto, to je za Bena Gunna. Prije večere pokopali smo u pjesku staroga Toma i neko smo vrijeme stajali oko njega gologlavi na povjetarcu. Prilična količina ogrjevnog drveta bila je unesena, ali po kapetanovu mišljenju nije bilo dosta. On je kimao glavom i rekao nam da se sutra moramo prihvatiti posla mnogo živahnije.
Kad smo zatim pojeli svinjetinu i kad je svaki dobio dobru čašicu groga od konjaka, tri poglavara pođu zajedno u jedan kut da raspravljaju o našoj budućnosti. Činilo se da im je bila najveća briga što su naše zalihe bile tako skučene da bi mogla zaprijetiti opasnost predaje od gladi prije nego li bi došla pomoć. Ali bilo je zaključeno da je naša jedina nada u tom da ubijamo gusare tako dugo dok ili ne spuste svoju zastavu ili ne pobjegnu s Hispanjolom. Već su od 19 spali na 15, dvojica su ranjena, a najmanje jedan čovjek koji je nastreljen u stop, teško ranjen, ako ne i mrtav. Moramo svakoga časa, kada god nam se pruži prilika, uz krajnji oprez pucati na njih da spasimo svoje živote. A osim toga, imali smo dva dobra saveznika, Rum i Klimum. Što se tiče prvoga, čuli smo, premda smo bili udaljeni pol milje, kako urlaju i pjevaju do kasno u noć. A što se tiče drugoga, liječnik se kladio o svoju vlasolju da će ih prije izmaka tjedna polovica biti ispružena na leđima, budući da taboruju ondje u močvari i da nemaju lijekova. I tako, doda, ako nas sve prije ne postrijeljaju, bit će sretni ako im uspije ukrcati se na škunu. Ipak je to brod i držim da mogu opet početi gusariti. To je prvi brod koji sam izgubio, reče kapetan Smollett. Kao što možete zamisliti, bio sam smrtno umoran. Premda sam se, pošavši na počinak, još dugo prevrtao, zaspao sam poput klade. Ostali su već davno bili ustali i već su pojeli zajutrak i povećali hrpu ogrjevnog drveta za polovicu, kad me probudila neka buka i neki glasovi. Zastava za pregovore, čuo sam nekoga, a tada odmah zatim uz usklik iznenađenja Sam Silver! I na to sam skočio te sam trljajući oči potrčao do puškarnice u zidu. 20. poglavlje. Silverovo poslanstvo. Doista, dva su čovjeka stajala pred ogradom. Jedan od njih mahao je nekom bijelom tkaninom. Drugi, koji je spokojno stajao uzanj, nije bio nitko manje nego sam Silver. Bilo je još prilično rano, a jutro je bilo najhladnije od svih što sam ih, držim, proveo u tuđini. Studen je prodirala do srži. Nebo nad nama bilo je vedro i bez oblaka, a vršci stabala ružičasto su sjali na suncu. Ali mjesto gdje stajao Silver sa svojim pratiocem bilo je još posve u sjeni. Gazili su do koljena u niskoj bijeloj pari koja je za vrijeme noći ispuzala iz močvare. Studeni para zajedno su pričale tužnu priču o otoku. To je očito bilo neko vlažno, grozničavo, nezdravo mjesto. Ostajte u kući, ljudi, reče kapetan. Kladim se sa 10:1, da je to neka varka. Tada dovikne gusaru. Tko je? Stoj ili pucamo. Zastava za pregovore, vikne Silver. Kapetan je bio pod strehom i brižno se zaklanjao pred možda kakvim izdajničkim hicem. On se okrene i reče nam, liječnikova straža na mjesta, doktore Livesiju, molim na sjevernu stranu, Jime, na istočnu, Gray na zapadnu, iduća straža neka napuni puške, živahno ljudi i oprezno. A tada se opet okrene pobunjenicima. A što hoćete sa zastavom za pregovore? Vikne. Ovaj put odgovorio onaj drugi čovjek. Kapetan Silver dolazi i želi se sporazumjeti, gospodine, vikne došljak. Kapetan Silver, ne poznajem ga. Tko je to? Vikne kapetan.
I čuli smo kako je dodao zase, Žarka Petan, duše mi, eto brzog promaknuća. Dugi John odgovori sam. Ja, gospodine, ovi bjedni momci zabrali su me kapetanu nakon vašega dezertiranja, gospodine. On je osobito naglasio riječ dezertiranje. Kad bismo se mogli sporazumjeti, bili bismo pripravni pokoriti se bez oklijevanja. Sve što molim, vaša je riječ, kapetane Smolete, da ćete me pustiti živa i zdrava iz ove ograde i da ću imati čas vremena da izmaknem hicu prije nego što bude ispaljen iz puške. Momče, reče kapetan Smolet, ja nipošto ne želim razgovarati s vama. Želite li vi razgovarati sa mnom? Možete doći, to je sve. Ako bi pak bilo neke izdaje, može bolje samo s vaše strane i neka vam tada Bog pomogne. To je dovoljno, kapetane, vikne radosno Dugi John. Dovoljna je vaša riječ. Znam, vjerujte mi, da ste pravi poštenjak. Vidjeli smo kako čovjek koji je nosio zastavu pokušava zaustaviti Silvera. A to nije ni bilo čudno s obzirom na osorni kapetanov odgovor. Ali Silver mu se glasno nasmije i potapša ga po plećima, kao da je svaka pomisao na strah besmislena. Zatim se približi ogradi, prebaci svoju štaku, podigne uvis nogu, veoma se snažno i spretno uspne na ogradu da se spusti sigurno na drugu stranu. Moram priznati da sam bio previše zauzet onim što se događalo, a da bih bio i najmanje koristan kao stražar. Ja sam što više posve napustio svoju istočnu puškarnicu, te sam se došuljao iza kapetana, koji je sada sjeo na prag s laktima na koljenima, s glavom na rukama i s očima uprtim u vodu koja je previrala iz starog željeznog kotla u pjesak. Zviždao je zase pjesmicu "Dođite, djevojke i momci". Silver se strašno namučio dok se uspeo na humak. Nešto zbog strma nagiba, nešto zbog mnogih panjeva i mekana pjeska. On i njegova štaka bili su bespomoćni poput privezana broda. Ali on je šuteći ustrajao i napokon stigao pred kapetana, kojega pozdravi na najljepši način. Bio je uređen što je najbolje mogao. Golemi modri kaput, nagusto krcat mjedenim pucetima, visio mu je do koljena, a lijepi šešir s resama gurno je na zatiljak. Eto vas, momče, reče kapetan, podigavši glavu, bit će bolje da sjednete. Nećete li mi dopustiti ući, kapetane? Prituži se Dugi John. Doista je odviše hladno jutro, gospodine, a da bih sjedio vani na pjesku. Pa, Silvere, reče kapetan, da vam se svidjelo da budete pošten čovjek, mogli ste sjediti u svojoj brodskoj kuhinji. Sami ste to htjeli, ili ste moj brodski kuhar, a dok ste to bili, postupalo se s vama lijepo. Ili kapetan Silver, prosti buntovnik i kusar, a u tom slučaju možete da učavolam. Dobro, dobro, kapetane, odvrati brodski kuhar, te sjedne na pjesak, kako mu je bilo ponuđeno. Tek ćete mi morati pružiti ruku da ustanem, to je sve. Baš vam je zgodno ovo mjesto. A, eto, Jim. Dobro jutro, Jim. Doktore, na vašu službu. Doista, ovdje ste svi zajedno, poput neke sretne obitelji, kako se kaže. Ako želite što god kazati, bolje da odmah kažete, momče, reče kapetan. Pravo imate, kapetane Smolete, odvrati Silver. Svakako, dužnost je dužnost. Dobro, znate, ono noćas dobro vam je uspjelo. Ne poričem, uspjelo vam je. Netko od vas je veoma vješt u udaranju šiljkom poluge. I ne poričem da su neki moji ljudi zadrhtali. Možda su svi zadrhtali. Možda sam i sam zadrhtao. Možda sam zbog toga i ovdje na pregovaranju. Ali, upamtite, kapetane, gromamu, to se neće ponoviti. Mi ćemo postaviti straže i malo smanjiti obrok ruma. Možda držite da smo sve bili puni poput jedara na vjetru. Ali ja sam
kažem vam, bio trijezan. Tek sam bio umoran poput psa. I da sam se probudio trenutak prije, bio bi vas uhvatio na djelu. Moj drug još nije bio mrtav kad sam došao k njemu. Dakle, reče kapetan Smollett posve hladnokrvno. Sve što je rekao Silver bila mu je zagonetka, ali to ne biste nipošto pogodili po njegovu glasu. Što se tiče mene, ja sam počeo naslučivati. Sjetio sam se posljednjih riječi Bena Gana. Počeo sam pretpostavljati da je on pohodio gusare dok su svi pijani ležali okolo vatre i radosno sam izračunao da imamo posla samo sa 14 neprijatelja. Dakle, eto, reče Silver, mi hoćemo blago i dobit ćemo ga. To je naša točka. Vi biste, držim, htjeli što prije spasiti svoje živote i to je vaša točka. Vi imate neki zemljovid, zar ne? To bi moglo biti, odvrati kapetan. O, znam, dobro imate, odgovori Dugi John. Ne morate biti prema meni tako osorni. To vam nipošto neće pomoći, vjerujte mi. Mislim tek, mi hoćemo zemljovid, ali ja osobno nisam s vama namjeravao ništa zlom. S tim nećete kod mene uspjeti, momče, prekine ga kapetan. Mi točno znamo što ste namjeravali i nije nam stalo do toga. Sad, naime, vidite da to ne možete učiniti. I kapetan ga mirno pogleda, puneći dalje lulom. Ako je Abe Gray, upadne Silver. Dosta, vikne gospodin Smollett. Gray mi nije ništa rekao, niti sam ga ja išta pitao. Šta više, radije bih vidio da vi i on i cijeli taj otok posve nestanete u vodi. Tako, to je moje mišljenje o tom momče. Čini se da je taj mali dašak gnjeva ohladio Silvera. Prije se bio počeo žesteti, ali sad se sabrao. Može biti, reče. Ja ne bih htio, gospodi, određivati što imaju držati skladnim, a što opet ne. A budući da vidim da ćete zapaliti lulu, gospodine, bit ću tako slobodan, pa ću ja zapaliti svoju. I on napuni lulu i pripali je. Obojica su prilično dugo šuteći sjedili i pušili. Čas su se promatrali licem u lice, čas su pritiskivali duhan, čas se nagibali naprijed pljunu. Bio je to zanimljiv prizor, kao u nekom kazališnom komadu. Dakle, ponovi Silver, tako je, vi ćete nam dati zemljovid da možemo naći blago. Nećete više streljati bijedne pomorce, nećete im probijati rupe u glavama dok spavaju. Ako to učinite, dajemo vam na volju. Vi ćete s nama doći na brod kad bude pronađeno blago. I tada ću vam dati svoje obećanje. Poštene mi riječi, da ću vas negdje iskrcati na kopno. Ili, ako vam to nije po volji, budući da su neki od mojih ljudi surovi i imaju nekih starih računa zbog mučenja nepotrebnim poslom, možete ostati ovdje. Mi ćemo s vama podijeliti zalihe prema broju ljudi i daću vam svoje obećanje, kao i prije, da ću prvi brod koji ugledam zaustaviti i poslati ga da vas uzmem. Eto, priznat ćete da je to prava riječ. Bolje se ne biste mogli nadati i nadam se, on povisi svoj glas, da će moje riječi doprijeti do svakoga od posade u ovoj brvnari, jer što je rečeno jednom, rečeno je svima. Kapetan Smollett ustane i strese pepeo iz lule u dlan svoje lijeve ruke. Je li to sve? Upita. Groma mi, to je posljednja riječ, odgovori John. Odbijete li to, vidjeli ste me posljednji put, ali vidjet ćete taneta naših pušaka. Veoma dobro, reče kapetan, sad ćete čuti mene. Ako dođete ovamo pojedinci bez oružja, obavezujem se da ću vas sve baciti u okove i povesti kući u Englesku pred pravedni sud. Ako ne dođete, sve ću vas poslati do David
Jonesa, tako sigurno kao što mi je ime Alexander Smollett i kao što sam ovdje istakao zastavu svojega vladara. Vi ne možete naći blago, vi ne možete upravljati brodom. Nema među vama čovjeka koji bi bio sposoban upravljati brodom. Vi se ne možete boriti s nama. Eto, Gray je umakao petoricu do vas. Vaš brod je nasukan, majstore Silvere. Vi ste u zavjetrini i to ćete sami ustanoviti. Kako tu stojim i vama govorim, to su posljednje lijepe riječi koje čujete od mene, jer tako mi neba, kad vas opet sretnem, ispalit ću vam tane u leđa. Nosite se, momče, pokupite se, molim, žurno odavle, dvostrukom brzinom. Silverovo lice bilo je poput neke slike. Oči su mu htjele iskočiti iz glave od gnjeva. On istrese žeravicu iz svoje lule. Pružite mi ruku da ustanem, krikne. Ja ne, odvrati kapetan. Tko će mi pružiti ruku da ustanem, rikne. Od nas se nitko ne maknu. Mumljajući najopakije kletve, puzao je pjeskom dok nije stigao do uporišta strehe i sam se opet podigao na svoju štaku. Tada pljune u izvor. Eto, vikne, to držimo vama. Prije nego li prođe jedan sat, razbit ću vas u vašoj staroj brvnari poput bačve za rum. Smijte se, groma vam, smijte se. Prije nego li prođe jedan sat, smijat ćete se s druge strane. Sretni će biti oni koji umru. I uz gadnu kletvu krene posrećući i upadajući u pjesak, te nakon 4 ili 5 neuspjelih pokušaja prijeđe uz pomoć čovjeka sa zastavom za pregovore preko ograde. Malo zatim nestane među stablima. 21. poglavlje. Napad. Čim je Silver nestao, okrene se kapetan koji ga je pozorno promatrao prema unutrašnjosti kuće, ali nikoga od nas osim Greya ne nađe na svom mjestu. To je bilo prvi put što smo ga vidjeli ljutita. Na mjesto, zaurla. A tada, kad smo se svi odšuljali na svoja mjesta, reče: Greyu, vaše ću ime zapisati u brodski dnevnik. Vi ste ostali na svojoj dužnosti kao pravi pomorac. Gospodine Trelawneyu, vama se čudim. Gospodine doktore, držao sam da ste nosili kraljevu odoru. Ako ste se tako držali kod Fontenoya, gospodine, bolje bi bilo da ste ostali u svojoj postelji. Liječnikova se straža vratila svak svojim puškarnicama. Ostali su bili zaposleni punjenjem pričuvnih pušaka, a svaki je, vjerujte, bio crven u licu i smeten zbog onoga prigovora. Kapetan je neko vrijeme šuteći gledao. Tada progovori. Momci, reče, Silvera sam pogodio živac, namjerno sam ga razgnjevio i, kao što je rekao, prije nego li prođe sat, oni će navaliti na nas. Ne moram vam govoriti da smo brojčano slabiji, ali mi se borimo iz zaklona. Prije jednoga časa bio bih rekao da se borimo disciplinirano. Nemam razloga sumnje da ih možemo potući ako vam se prohtije. Tada je izvršio obilazak i vidio kako reče da je sve u redu. Sob je uže strane kuće, s istoka i zapada, bile su samo dvije puškarnice. S južne strane, gdje je bila streha, opet dvije, a sa zapadne strane 5. Bilo je ravno 20 pušaka za nas sedmoricu. Ogrjevno drvo bilo je složeno u 4 hrpe. Mogli biste reći 4 stola. Po jedan nekako u sredini sa svake strane. Na svakom od tih stolova bilo je nešto streljiva, a 4 nabijene puške ležale su spremne na dohvat ruku branitelja. U sredini ležale su poredane mornarske sablje.
Istreste vatru, reče kapetan. Studenje je popustila, a našim očima ne smije smetati dim. Gospodin Trelevni je vlastoručno iznio železnu košaru s vatrom i žeravica se zadimila na pijesku. Hawkins još nije dobio zajutrak. Hawkinse, uzmi ga sam, pa natrag na mjesto i tamo ga pojedi. Nastavi kapetan Smollett. Žustro, hajde momče, treba će ti prije nego što se svrši. Hunter, posluži sve redom jednim konjakom. I dok se to događalo, kapetan je u pameti dovršio osnovu obrane. Doktore, vi ćete stati uz vrata, reče ukratko. Pazite i ne izlažite se. Ostajte iznutra i pucajte u zaklon strehe. Huntere, stante ovdje na istočnoj strani. Vi ćete, Joyce, moj momče, stajati na zapadu. Gospodine Trelevni, vi ste najbolji strelac. Vi, Gray, stajat ćete na onoj dugoj sjevernoj strani s pet puškarnica. Ovdje je opasno. Kad bi oni mogli doći do nje i pucati u nas kroz naša vrata, stvar bi mogla biti kadna. Hawkinse, ni ti ni ja ne dolazimo mnogo u obzir pri pucanju. Mi ćemo pomagati puneći puške i dodavati ih. Kao što je kapetan rekao, studen je popustila. Čim se sunce uspjelo iznad našeg pojasa stabala, počelo je svom snagom sijati na čistinu i nadušak ispijati parom. Naskoro je pjesak bio pečen, a zgreda brvnare topila se smolam. Odbacili smo haljetke i kapute, košulje smo razgalili, a rukave zavrnuli do ramena. I tako smo stajali svaki na svojem mjestu u nekoj groznici od vrućine i tjeskobe. Prođe jedan sat. To će vola, reče kapetan. To je dosadno kao ekvatorska tišina. Gray, zazvižite vjetrum. I baš u taj tren stigne prva vijest o napadaju. Molim, gospodine, reče Joyce, moram li pucati ako opazim koga? To sam vam već rekao, vikne kapetan. Hvala, gospodine, odvrati Joyce, jednako mirno i pristojno. Neko se vrijeme ništa ne dogodi, ali ona nas je napomena sve uzbunila. Napeli smo uši i oči. Strijelci sa svojim spremnim puškama u rukama, kapetan čvrsto stisnutih usana i namrgođena lica u sredini brvnare. Tako prođe nekoliko časaka kad Joyce iznenada trgne svoju pušku i opali. Jedva je jeka utihnula kad se odasvud izvana ponovi pucnjava u raštrkanoj paljbi, hitac sa hicem poput jata gusaka sa svih strana oko ograde. Nekoliko metaka udari u brvnaru, ali nijedan ne prodre. A kad se dim razišao i nestao, utvrda i okolišna šuma činile su se mirne i prazne kao prije. Nijedna se grana nije micala, nikakav bljesak puščane cijevi nije odavao prisutnost naših protivnika. Jeste li pogodili svojega čovjeka? Upita kapetan. Ne, gospodine, odvrati Joyce. Držim da nisam, gospodine. Gotovo je najbolje govoriti istinu, promrmlja kapetan Smollett. Napunimo pušku, Hawkinse. Što držite, doktore? Koliko ih je moglo biti s vaše strane? Točno znam, reče doktor Livesey. S ove strane bila su ispaljena tri hica. Vidio sam tri bljeska. Dva, jedan uz drugi, jedan dalje prema zapadu. Tri, ponovi kapetan. A koliko s vaše strane, gospodine Trelevnium? Međutim, na ovo nije bilo tako lako odgovoriti. Prema Squireovu računu, sa sjevera ih je došlo mnogo, sedmorica. Prema Grejevu, osmorica ili devetorica. S istoka i zapada bio je ispaljen samo po jedan hitac. Prema tomu, bilo je jasno da se navala imala razviti sa sjevera. A s ostale tri strane imali smo biti uznemirivani nekim prividnim ratovanjem. Ali kapetan Smollett nije nipošto promijenio svoj raspored. Ako pobunjenicima, tvrdio je, uspije prijeći ogradu, oni će zaposjesti bilo koju nezaštićenu puškarnicu i postreljati nas poput štakora u našoj tvrđavi.
Nismo imali mnogo vremena za razmišljanje. Iznenada, uz glasno klicanje, mali skup gusara skoči sa sjeverne strane iz šume i potrči ravno prema ogradi. U isti trenutak opet započne pucnjava iz šume. Neki puščani metak zazvižda kroz ulaz u brvnaru i razmrska liječnikovu pušku komadićem. Napadači navale preko ograde poput majmuna. Squire i Gray neprestano su pucali. Tri čovjeka padnu, jedan naprijed u ogradu, dvojica na traške s vanjske strane. Ali od ovih je jedan očito bio više uplašen nego li ranjen, jer je za tren opet bio na nogama i odmah nestao među stablima. Dvojica su zagrizli u prašinu, jedan je pobjegao, četvorici je uspjelo ući unutar naše utvrde, a u zaklonu šume sedmorica su ili osmorica, očito svaki opskrbljen s nekoliko pušaka, održavali oštru, iako beskorisnu vatru na brvnaru. Četvorica koji su bili prešli ogradu, pojurili su ravno prema zgradi, vičući u trku, a ljudi iz šume uzvraćali su viku da ih ohrabre. Ispaljeno je nekoliko hitaca, ali žurba strijelaca bila je takva da ni jedan od hitaca nije, čini se, pogodio metu. Za tren su se četiri gusara uspjela na humak, navališe na nas. Glava Božmana Joba Andersona pojavi se uza srednju puškarnicu. Na njih svi, svi, zaurla gromkim glasom. U isti čas drugi neki gusar zgrabi Hunterovu pušku za cijev, istrgne mu je iz ruke, gurne je kroz puškarnicu i jednim izvanrednim udarcem sruši bijednoga momka onesviještena na pod. Međutim se treći, potrčavši neozlijeđen oko kuće, iznenada pojave na ulazu i mornarskom sabljom napadne liječnika. Naš je položaj bio posve promijenjen. Čas prije pucali smo iz zaklona na nezaštićenog neprijatelja. Sad smo mi bili nezaštićeni i nismo mogli uzvratiti ni jedan udarac. Brvnara je bila puna dima i to je djelomice bio naš spas. Krikovi iz brka, bljesak i prasak pištolja i k tome neki glasni jecaj od spanja u mije ušima. Van, momci, van, i tucite ih na otvorenom prostoru. Amo sabljem, krikne kapetan. Pograbim s hrpe mornarsku sablju, a netko u isti tren zgrabi drugu i posjeće me po zglobu. Ali ja sam to jedva osjetio. Pojurim kroz vrata na sjajno sunčano svjetlo. Netko je bio tik iza mene, ali nisam znao tko. Ravno predamnom liječnik je jurio nezbrežuljak za svojim napadačem i upravo kad sam ga pogledao, on skrši obranu onoga i izvali ga na leđa, ranivši ga teško po licu. Oko kuće, momci, oko kuće, vikne kapetan, a ja sam unatoč komešanju opazio neku promjenu u njegovu glasu. Nesvjesno sam poslušao. Okrenuo sam se prema istoku i s podignutom sabljom potrčao oko ugla kuće. U idućem času našao sam se licem u lice s Andersonom. On glasno zaorla, a njegova se sablja, bljesnuvši na suncu, digne iznad moje glave. Nisam imao vremena ni da se uplašim. Dok je njegov udarac još prijeteći lebdio, u trenutku skočim u stranu i, izgubivši ravnotežu mekanom pjesku, skotrljam se na glavcen iz obronak. Kad sam prije bio izjurio kroz vrata, već su ostali pobunjenici vrvjeli oko ograde da nas unište. Neki čovjek u crvenoj noćnoj kapi s mornarskom sabljom u ustima, već se bio uspeo na ogradu i već je bio prebacio jednu nogu. Eto, tako je kratak bio razmak, jer kad sam se opet uspravio, sve je bilo u istom položaju. Čovjek s crvenom noćnom kapom još je bio napol preko ograde,
Drugome je upravo tek provjerivala glava iznad ruba ograde. A ipak je u ovom dašku vremena bitka bila svršena i pobjeda je bila naša. Gray, koji je bio tik iza mene, posjekao je kolemog Božmana prije nego li se mogao poraviti od svog promašenog udarca. Drugi je bio ustrijeljen kod puškarnice baš u času kad je htio opaliti u kuću. I sad je ležao u smrtnoj muci, dok mu se u ruci dimila pištolja. Trećega se, kako sam vidio, liječnik riješio jednim udarcem. Od one četvorice što su se uspjeli na ogradu, samo je jedan izmakao i on se sada mučno penjao preko ograde. Pucaj, pucaj iz kuće, krikne liječnik, a vi momci natrag u zaklon. Ali nitko se nije obazirao na njegove riječi, ni jedan hitac nije bio opaljen. Posljednji napadaču uspio maknuti te ga nestane s ostalima u šumi. Za tri časka nije od napadačke družbe ostao nitko osim petorice koji su pali. Četvorica s ovu stranu ograde, a jedan izvana. Liječnik, Grey i ja potrčali smo najvećom brzinom u zaklon. Preživjeli bi naskoro mogli biti ovdje gdje su ostavili svoje puške i svakog bi časa mogla opet početi pucnjava. Kuća se za to vrijeme nekako očistila od dima, te smo na prvi pogled vidjeli kojom smo cijenom platili pobjedu. Hunter je omamljen ležao kraj svoje puškarnice. Kraj svoje bio je Joyce prostrijeljene glave. On se neće nikad više maknuti. A baš u sredini Squire je podupirao kapetana. Obojica bijahu jednako blijedi. Kapetan je ranjen, reče gospodin Trelevni. Jesu li pobjegli? Upita gospodin Smollett. Svaki vjerujte koji je mogao, odvrati liječnik, ali petorica od njih neće nikad više bježati. Pet, klikne kapetan. Ajde, to je bolje. 5-3, ostaje nas 4-9. To je bolja razlika nego što smo imali u početku. Tada nas je bilo 7-19. Ili smo bar držali da je tako, a to je jednako teško podnijeti. Pobunjenika je naskoro bilo samo 8 na broju, jer je čovjek kojega je na palubi škune pogodio gospodin Čelevni, umro od rane iste večeri. Ali to je vjerna družba, dakako, saznala tek poslije.